Koliko je Krešo Beljak devastirao Hrvatsku seljačku stranku se vidi i po rejtinzima i rezultatima u zadnje dvije godine, pogotovo kada je od početka 2021. velik broj članova izbacio ili su dobrovoljni izašli iz te stranke. Nekoliko mjeseci kasnije, u 2021. su se nezadovoljnici okupili u novoj stranci pod nazivom Demokratska Hrvatska seljačka stranka. Koliko je zapravo Krešo Beljak s tim izbacivanjem nanio po vama štetu stranci, pa se onda izdvojio iz stranke velik broj članova, to je bio izbačen? Pa evo, možemo reći da u nekim istupima govori se da smo nanijeli veliku štetu HSS-u ovom organizacijom, demokratskim HSS-om, a s druge strane govori se da je ovo minorna organizacija koja nema nikakav utjecaj. To je jedna kontradiktornost koja pokazuje da zaista mi smo u tom HSS-u imali većinu, ali je demokratskim putem nismo mogli dobiti i sad pokazujemo da je ta većina na pravoj strani. Kako se parlamentarni izbori bliže, redovni bi trebali biti sredinom iduće godine, a neki ne isključuju ni mogućnost izvanrednih izbora zbog brojnih afera. Tako se mnogi politički akteri već pripremaju za izbore, pa i članovi Demokratskoj Hrvatske seljačke stranke, koji su danas na Zagrebačkom velesajmu održali glavnu skupštinu na kojoj su donijeli programska načela za suradnju s drugim strankama prije i nakon izbora, kad god bili. Ključna vrijednost oko koje ne odustajemo, koju možda nazivaju danas demografija, a to je po meni malo šire, a to je obitelj. Mi danas imamo mlade ljude koji žive brzim životima i država im mora omogućiti sve uvjete da u tim brzim vremenima mogu zasnivati obitelj, ima tu obitelj kao broj jedan. Druga stvar, mi gubimo prostor. Prostor ostaje zapušten, nemamo više ljudi na tim prostorima i ako to izgubimo, nemamo ni neovisnost. I treća ključna stvar je da proizvodnja hrane izlazi iz ruku obiteljskih gospodarstva i prelazi u mali broj ruku, što se ne smije dogoditi. Mi moramo poticati mala obiteljska gospodarstva da postanu ključni za proizvodnju hrane i dostatnost hrane u Republici Hrvatskoj. I to su tri ključne odrednice naše politike. Iz demokratskog HSS-a tvrde kako su im poželjni neki akteri na političkoj sceni koji njeguju tradiciju, dom i obitelj te ostavštinu Stjepana Radića, a kako tvrde sve ono što je Krešo Beljak, kažu, ubio u svojoj stranci. Tako im je danas na skupu podršku dao i Domovinski pokret. Ovo Hrvatskoj treba, vi trebate Hrvatskoj. Bez jakog sela, bez jakog seljaka nema ni države. Prema tome, Domovinski pokret je i pokazao u ove dvije godine koliko smo na političkoj sceni da smo uvijek za okupljanje, ali od centra prema desno, i mislim da smo svojim djelima to pokazali i suradnjom sa gospodinom Matićem i na parlamentarnim izborima i na lokalnim izborima, tako da u vama gledamo prijateljsku stranku i gledamo stranku s kojoj ćemo surađivati u predstojećem periodu. Osim iz Domovinskog pokreta, demokratski HSS podržavaju i HDZ, pa im je potporu na skupu danas dao bivši ministar, a sadašnji saborski zastupnik Marko Pavić. Kada gledamo vaše programska načela, vidimo itekako biljeg ono što su postavili braća Radić u programskim načelima, koje su tada bile izuzetno moderne i progresivne politike od razvoja sela, zaštite doma obitelji do ravnomjernog regionalnog razvoja. Iz demokratskog HSS-a, kako tvrde, žele vratiti povjerenje građana i brojnih simpatizera Stjepana Radića i tradicijskih konzervativnih vrijednosti, kao i onih koji su već nekoliko godina nezadovoljni radom Kreše Beljaka, te ih pozivaju da u njima nađu ono što je, kako tvrde, nekada bio HSS, prije nego ga je preuzeo Beljak i, kako kažu, devastirao politički, te mu uništio izborni potencijal i ugled.